Forum žena općinske organizacije SDP-a Gračanica u povodu 8. marta je organizovao svečanu akademiju. Na svečanoj akademiji 8-martovske čestitke su uputili Sadija Škrebo, predsjednica Foruma žena, i Nusret Helić, predsjednik općinskog odbora SDP-a Gračanica. Uz predsjednicu Foruma žena Sadiju Škrebo o položaju žena je govorila u ime Foruma mladih Dženana Sokolović. Općina Gračanica je poznata po tome što žene bilo iz manjih ili većih sredina, različitih godina, iskustva, religijskih uvjerenja, stepena obrazovanja, porodičnih tradicija, misle isto na vrijednosti. Ženske vrijednosti zasnovane su na mnogim međunarodnim dokumentima, kojih je zaista velik broj, a koji se ili ne primjenjuje ili se ruši od nas samih ili osoba suprotnog spola. Tako, na primjer, statistika Ujedinjenih nacija kaže: žene obavljaju 67% svjetskog rada, zarađuju 10% svjetskog dohotka. Vlasnice su 1% svjetske imovine. Žene čine 70% nepismenih u svijetu. Širom svijeta žene zarađuju 20 do 50% manje za jednak rad nego muškarci. Žene obavljaju između 10 i 20% direktorskih i upravnih poslova. Žene zauzimaju 10% mjesta u parlamentima. 5% predsjednica država su žene. Sve vodeće religije svijeta, recimo hrišćanstvo, islam, judeizam, budizam i tako dalje, propagiraju ravnopravnost žena i muškaraca pred Bogom, dok u ovozemaljskom životu žene ne mogu obavljati vjersku službu u bogomoljama samo zato što su žene. Većina administrativnih formulara ima rubriku u kojoj stoji ime oca, a nikako ime jednog od roditelja. Pogledajmo zanimanja. Sve muški rod, pedagog, doktor, psiholog, stomatolog. Činjenice kažu da muškarci donose odluke o ratu i miru, odlučuju o svim važnim državnim pitanjima. Posljednje formiranje vijeća ministara ni jedne žene. Svečanu akademiju su upotpunili pjesnikinja Nihada Žunić i učenici paralelne muzičke škole, osnovne škole Hasan Kikić, Gračanica.